Iskren da budem, na temu klečavaca ne bi potrošio ni sekunde, zato što to smatram neozbiljnom i nedostojnom temom kada je hrvatski narod u pitanju. Ali evo vidite, novinari 18. lige, razno razni igrači koji se bave ideologijama i svjetonazorima, pričaju noć i dan o nečemu što ne postoji. Pa čak i AP obilazi katedralu, obnova je katedrale, pa on daje izjave o klečavcima. Bilo bi puno pametnije da novinari pitaju gospodina AP-a kako namjerava suzbiti inflaciju koja je na drugom mjestu u Europi, kako misli riješiti problem preskupog turizmića, kako će vratiti 600.000 onih koji su naponu snage otišli i odveli svoju djecu. Ali ne,